U Hrvatski planinarski savez danas su udružena 293 planinarska kluba, 10 županijskih i gradskih planinarskih saveza, 12 stanica planinarskih vodiča i Hrvatska gorska služba spašavanja i njenih 25 stanica. U osnovnim planinarskim udrugama djeluje više od 40.000 individualnih članova. Hrvatski planinari skrbe se o raznovrsnoj i razgranatoj planinarskoj infrastrukturi koju čini 119 planinarskih domova i kuća, 44 planinarska skloništa, kao i više od 6.000 km registriranih planinarskih putova. Hrvatski planinarski savez potiče i promiče sigurno planinarenje i penjanje izdavanjem časopisa Hrvatski planinar više od 125 godina, školovanjem tisuća planinara, vodiča, markacista, čuvara planinske prirode, alpinista, speleologa, planinarskih skijaša i uključivanjem djece i mladih. Hrvatski alpinisti ispenjali su najteže i najveće stijene svijeta, te izveli desetke zahtjevnih alpinističkih ekspedicija u svjetskim velegorima. Od prve hrvatske ekspedicije i prvenstvenog uspona na Grenlandu 1971. ispenjali su prvenstvene smjerove u nekim od najtežih stijena svijeta. Izveli su zapažene ekspedicijske uspone na himalajske 8000-njake, a s nekih su i skijali. A članice hrvatske ženske ekspedicije su 2009. na vrhu Everesta istaknule hrvatsku zastavu. Hrvatski speleolozi spustili su se u najdublje jame Hrvatske i svijeta i na površinu iznijeli brojna otkrića, od kojih mnoga imaju znanstvenu vrijednost. Proslava 150. obljetnice organiziranog planinarstva u Hrvatskoj započela je 13. travnja usponom na Klek, slikovitu planinu koju nazivamo koljevkom hrvatskog planinarstva i koja se nalazi u znaku i zastavi Hrvatskog planinarskog saveza. Na Kleku se toga dana okupilo 2000 planinara, sudjelovao je i predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović. Hrvatska gorska služba spašavanja izvela je atraktivnu pokaznu vježbu. Hrvatski planinarski savez član je krovnih svjetskih i europskih planinarskih asocijacija. Europska unija planinarskih saveza iskazala je posebnu čast hrvatskim planinarima odabirom Hrvatskog planinarskog saveza za domaćina glavne skupštine EUME 2024. godine. Skupština EUME održana je od 10. do 12. svibnja 2024. u Nacionalnom parku Paklenica na Velebitu. Tih dana iz tiska je izašla atraktivna dvojezična monografija Planine. Osim toga, tijekom cijele 2024. godine provodi se niz prigodnih aktivnosti povodom 150. obljetnice hrvatskog planinarstva. Organizirana je i uspješno izvedena alpinistička ekspedicija u Patagoniji. Planinarske udruge članice HPS-a organiziraju atraktivnih 150 izleta u ciklusu pod imenom 150 izleta za 150 godina planinarstva u Hrvatskoj. Na najvišoj hrvatskoj planini 14. rujna otvorena je planinarska obilaznica Dinara. Upravo od danas u optjecaju je prigodna poštanska marka s motivom Kleka, a ovom svečanom akademijom obilježavamo 150 godina od osnivačkog sastanka HPD-a. Svim tim, a i mnogim drugim aktivnostima, hrvatski planinari predstavljaju bogatu tradiciju organiziranog hrvatskog planinarstva. Svim hrvatskim planinarima, ljubiteljima planina i planinske prirode,
Čestitamo na ostvarenim uspjesima u planinskom svijetu te organizacijskom i stručnom radu.